Kada govorimo o Hrvatskoj vojsci, ono što moramo se svi složiti da mirovna misija operacija na koje vlada kroz odluku, sabor i ured predsjednika šalje Hrvatsku vojsku na zadaće, uvijek su na takvoj visini zadatka da izvršene da svi naši saveznici, partneri koje imamo, uistinu nas cijene. Cijene nas prije svega jer znaju našu povijest, znaju na koji način nastala Hrvatska vojska, da je mlada vojska, ali vojska koja se iskazuje svojom sposobnošću, znanjem, isto tako opremljenošću. Tako je bilo isto i u Afganistanu. Nažalost, imali smo taj nesretan događaj kad smo izgubili našega hrvatskog vojnika, to je bila naša žrtva. I iza toga mnoge stvari su se promijenile po pitanju Afganistana. Danas se to pokazuje kao prednost. Tu prednost smo iskoristili da, zahvaljujući vojno-sigurnosnim službama, sigurnosnoj službi, u onim prvim trenucima kada se procjenjivalo šta će se događati u Afganistanu, rezultirali smo s tim da smo ih povukli jednom brzinom i ti su ljudi već u prvih 24 sata bili na sigurnom u Hrvatskoj. Zahvaljujući našim službama, mi smo također stvorili jednu kontaktnu liniju sa svim onim osobama koji su na jedan profesionalni način pomagali hrvatskom kontingentu i bili uistinu jedan pravi partner i po pitanju i medicinske zaštite i po pitanju prevođenja i logističkih stvari. Na taj način smo stvorili sigurnost za njih na način da smo jedan dio izvukli van, odnosno spremili smo ih do situacije da mogu sigurno izaći iz Afganistana. Konkretno imamo 19 ljudi koji su došli u Hrvatsku, koji se nalaze u ovom trenutku u kampu za migrante. Vjerojatno će zatražiti azil, od toga je 10 maloljetno i moramo reći da je to jedan bio izazov za nas. Sve ostale misije, operacije, zadaće koje će biti upućene hrvatski vojnici, nadam se da neće imati ovaj scenarij. To je upravo ta jedna linija o kojoj je govorio Dragan Loznačić kao savjetnik predsjednika, na način da nikad ne znate što se može okrenuti. Jer hrvatska vojska kada ide na zadaću, ona ide sa takvim obavještenim informacijama da uvijek su spremni i za onaj najgori scenarij, ali isto tako jednu sigurnost želimo pružiti njihovim obiteljima za siguran povratak kući. Na takav način ćemo sudjelovati u daljnjim misijama i operacijama. Što se tiče scenarija u Afganistanu, mislim da s jučerašnjom porukom odlaska zadnjega američkog vojnika je poslana jasna poruka. Ja očekujem da će svi ostali procesi koji će se događati poslije preuzimanja kompletne vlasti u Afganistanu, a naglašavam prije svega ovdje procese migracije, neće se odraziti na Republiku Hrvatsku, odnosno da nećemo živjeti onaj scenarij koji je bio 2015. godine, odnosno da će se probleme migrantske krize riješiti puno prije hrvatske granice. Ono što je sigurno i to je stav, mislim, svakog hrvatskog građana, da granice Republike Hrvatske su granice, da oni imaju svoje institucije, policiju, graničnu policiju, isto tako granice Europske unije, biti oblikovan na takav način da svatko može ući u državu bez urednih papira nije dobra poruka i na taj način ćemo se i dalje ponašati u budućnosti. Dakle, migranti, svi oni koji su ilegalni, moraju provesti određene procedure kao osobe koje nemaju uredne papire.